Poštovani gledaoci, dobar dan. Danas će preovladavati oblačno vrijeme sa kišom. U većem dijelu zapadne i južne Bosne tokom dana se očekuje susnježica ili slab snijeg. Pred kraj dana prognoziran je prestanak padavina. Četvrtak će u istočnu i centralnu Bosnu donijeti nove padavine u vidu kiše, dok će susnježica biti u travniku. Jutarnje vrijednosti zraka iznosit će oko 2 stepena, dok će od sutra pristići jutarnji minusi. Dnevna temperatura bit će i dalje ugodna, te će iznositi najviše 11 stepeni u Zvorniku. Novo zahlađenje u regiji Semberije i Posavine. U prvom dijelu dana obilnije padavine, dok će u popodnevnim satima njihov intenzitet slabiti. U kasnim večernjim satima snijeg će zabijeliti Derventu, a temperaturno kretanje iznosit će od najniže 6 stepeni u Gradačcu do najviše 9 u Bijeljini. Na zapadu i sjeverozapadu nestabilne vremenske prilike. U jutarnjim satima očekuje se pojava mraza, a temperature će se spuštati i do 3 stepena ispod nule. Kako dan bude odmicao, snježne padavine će dominirati u većini gradova. Živa u termometru dosegnuće do najviše 6. podjoka u Banja Luci. U Hercegovini danas možemo očekivati nastavak kišovitog vremena. Prvi dio dana donosi slabije padavine uz jutarnje minuse, a u ranim večernjim satima veće količine snijega očekuju se u Gacku i Tomislavgradu. Najniža temperatura bit će u Gacku 2 stepena, a nešto toplije standardno u Neumu 11 stepeni. Snježne padavine danas će biti u Zagrebu, a na Jadranu kišovito vrijeme praćeno udarima gromova. U susjednoj Srbiji subota će protjecati uz destabilizaciju. U većini gradova zbog nestabilne anticiklone pristići će kiša, a od sutra i susnježica. U ostatku gradova iz okruženja izdvajamo Ljubljanu, gdje će u subotu pristići razvedravanje, ali će jutarnje temperature iznositi i do 7 stepeni ispod nule. Toliko o vremenu. Želim vam ugodan ostatak dana uz OBN televiziju.